poštovani predsjedniče Vlade Republike Hrvatske, gospodine Joškoviću, ministre klima, ministrice i ministri iz naših prijateljskih zemalja iz regije, uvaženi gosti i poseban pljesak za našu Mariju Kramarić koja je najzaslužnija da smo i danas ovdje. Hvala. I poseban pozdrav ljudima iz struke, oni koji žive turizam, hotelijerstvo i jedno od najpropulzivnijih naših grana čine ne samo profitabilnom, prosperitetnom i dobrom za hrvatskog čovjeka i hrvatsku zemlju, nego što cijeli svoj život i radni vijek ste upregli u kola boljitka hrvatskog turizma i hrvatskog hotelijerstva. Mi nismo ovdje danas došli samo sudjelovati, bez obzira što prošle godine nosimo titulu najbolja u Europi, što smo jedna od najboljih, kako je najbolja kontinentalna turistička destinacija, što se od u grada i očekuje. Kolegica Mirka Jozić će danas predstaviti dva naša Komusa i Ljubu, koliko se sjećam, i prinijeti uspjeh ove četvrte konferencije. Želim vam na koncu da se osjećate kao da ste doma i da ponesete najbolje uspomene iz našeg glavnog grada. Ako je neko prvi put i bilo šta treba, nek će biti sretni da mu ispunite želje. Ali mislim da vi zajedno poznate svi skoro koji ja prema tome, vi ovdje primate savršeno dobro. Hvala vam i živjeti.